Udruga hrvatskih branitelja Tvrđava Knin iz Hrvatskog kraljevskog grada Knina isključivo se posvetila projektima informatike i prepoznavanja novih tehnologija. Osim što smo radili na promidžbi i na promicanju istine o Domovinskom ratu, osim što smo se brinuli i brinemo se i dalje za sve invalide i sve one hrvatske branitelje koji jednostavno trebaju pomoć, mi smo kao udruga napravili sve da im omogućimo što lakši, ugodniji, kvalitetniji život. U našoj udruzi smo educirali 1100 hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji, supruga i djece, i oni su neizmjerno zahvalni na takvom jednom projektu. Sada zajedno sa lokalnom zajednicom radimo i sa Microsoftom, i isto tako i sa misijom UNDP-a u Republici Hrvatskoj, projekt Knin e-grad. Već prije smo osmislili mrežni grad, znači bežični internet, wireless, gdje smo građanima nudili apsolutno besplatan pristup internetu, obzirom da smo radili sa dosta nekvalitetnom tehnologijom. Često nam se događalo da dolazi do pucanja i tako dalje, pa smo se odlučili da krenemo sa kvalitetnijim tehnologijama i mislimo da ćemo sada zajedno sa Microsoftom napraviti tu veliku stvar.